ja često oko sebe ovaj, obraćam pažnju baš na ljude kako prihvaćaju neke stvari ili kako ih vrijeđaju to je najčešće taj ego mm -hmm. koji proradi uh, ni mikad ni ja ga nemamo nemamo u tom smislu da ti kad koklinac odrastaš u, u svijetu di je jako jako ustvari uh, jako si izložen javnosti i, i ono svi znaju kak izgledaš i ne znam Miki kak e, igra ili kakvu je izjavu dao ili imaš ono greški, imaš da ti se rugaju, da ti se dive, imaš, ti prođeš sve od malih nogu kad si u, u tome. Kasni u godinama to je drugačije ako tek kasnije izabereš takav e, posao, ali e, pošto smo obu dvoje klinci ušli u to, ti stvarno ego znaš staviti sa strane i, i nema tu, jedino šta te može zbuniti, mene je zbunilo ja sam ostala trudna pa sam ostala tamo. Ja sam već imala dogovorena dogovore snimanja. Ja sam iz Japana trebala u, nakon mjesec dana otići za New York. Imala sam kartu. Meni je, ja sam bila u takvom strahu nazvat Hameda i javiti mu da sam ja trudna kod da imamo ono, ne znam, 18 godina. Mamu, tatu, u ne, njima ne, Njim, za njih sam znala da će vrištati od sreće i da će biti najsretniji na svijetu. Ali nazvati agente, bukere, javiti im da neću doći, to, meni je to bilo strašno, ja da nisam profesionalna, kod da sam izgubila taj... Uh, ti tako gledaš onda na, na stvari, a ne sad, kako ću ja to? Pa ne, nisam navikla na to. Ma na sve se možeš naviknuti i sve, svaka neka nova situacija te uči nečemu i, i možeš naći ako si pozitivac, naći ćeš u čemu ćeš uživati. Mene tad stvarno je uhvatila panika od toga da ja više neću putovati, da ja neću raditi, da e, okay. ja sam naučena da ovisim samo o, o sebi i o nikom drugom. Mislim, ono, u jednom trenutku sam se malo počela ponašati kao da nisam u braku, <laughs> k'o ono, šta sad, znam, kako sad, ne mogu ja to, ja moram ići. Ove, a bilo je vrijeme i bilo je sasvim prirodno i bilo je sasvim normalno da, ono, slijed događaja, <laughs> ništa, ništa čudno. Da. E, ali sam ja eto tako na, naučena, tako da ni u jednom trenutku ove, ja nisam imala osjećaj aha sad je Mika tu, mm -hmm. njegova karijera je bitna, a moja nije. Ne. Ja sam sebe ostvarila bila do te 26. godine i, i ostvarila sve svoje snove koje sam htjela u tom poslu. Rekla sam ti da sa 17 godina si ti već teški profesionalac, mm. nisi ovaj, e, više klinac koji je u oblacima i koji o, ovaj, onak si misli kao joj pa da super baš mi se sviđa taj posao pa ne ti si teški profesionalac, ti radiš, ti zarađuješ, uh, ti plaćaš stanove u jednom gradu, u drugom mm -hmm. gradu, uh, režije, putuješ, postoji opasnost, uh, ono meni je to fakat uh, trauma za čitav život taj 11.9. 9-11. Mm -hmm. uh, jednostavno onda nekako kako sam skužila da sam trudna i da sad to je to, sam si onda posložila sve te, aha, evo, sad ću barem uživati u tom nekom miru. Jer ti kad si na početku mama, ti to pričaju gluposti. Ti ne možeš znati sad, joj, blaženo stanje, ne, panika je, <laughs> šta sad, kako dalje. Tako da, ovaj, tek poslije se ja shvatila šta slijedi i koje uživanje i kako je to u stvari. Sve mi se posložilo. Ti si prihvatila? Da, da. I bilo mi je lijepo, bilo mi je super i e, bila sam ponosna na Miku, jer Mika je napokon se negdje baš e, ostvario i dobio ovaj, poštovanje e, svih, I, i, i medija, i igrača, i trenera i ono, nekako to je bilo njegovo, njegovo vrijeme.